nakon prve audicije do danas mi se život opremio za 360 stupnjeva. Meni ovaj ne smeta to, zato što sam prihvatio ovo kao posao i kao zabavu. Ovo sam mislio da ću pamtiti po tome što sam konačno došao na svoje i što sam uspio posvetiti pjesmu svoje sestre. Rok je jako blizak sa country glazbom, zato što su neki rock and roll pjevači obrađivali country glazbu na rock, a country glazbenici su rock and roll obrađivali na country način, tako da u biti suradnja između njih je sjajna. Da ste me pitali šta je to rock dva dana prije, onda bi vam dao odgovoriti ovako što sam pričao sa Durjom. Međutim, on mi tvrdi da je rock izašao iz klapa. Tako da, sad sam totalno pogubljen. Ne znam više šta je rock. Kod rocka me privlače melodije tih starih izvođača. Mada ovaj novi rock ne priznam. Zato što po njega nema one istine i jednostavno je nekako sve preumjetno napravljeno. Pa samo ću reći da i ovaj put možete očekivati mene. Yeah.
Mislim, sad da ti više kažem, a možemo samo